Dobar dan, u ime škole Poslovna učinkovitost. Moje ime je Tonči Jelić i želim vam ovom prigodom predstaviti dio zanimljive vježbe koju radimo na radionici iz projekta kontrolinga. Kada govorimo o dionicima, mislimo prvenstveno na pojedince ili grupe, institucije, organizacije ili tvrtke koji mogu imati interes za uspjehom ili neuspjehom projekta. Dionike unutar firme u kojoj radimo nazivamo internim dionicima, dok su eksterni dionici izvan naše organizacije i obje skupine su nam važne. Zašto se stvari bavljamo upravljanjem dionicima? Pa smisao stvari za dobivanje podrške za svoje postupke, a time i za svoje projekte, odnosno time osiguravate podršku moćnih za provedbu svojih aktivnosti. Razlog korištenja ovoga alata, kojeg možete koristiti u običajnim poslovnim situacijama, je da dobijete mišljenje dionika u vašem projektu još u ranoj fazi projekta. Isto tako, osiguravanjem njihove podrške možete dobiti dodatne resurse. I na kraju možete predvidjeti načine reakcije pojedinih ljudi, slijedom čega ćete moći oblikovati vaše aktivnosti. Zašto nam u stvari treba podrška u provedbi projekta? Pa bit svakog projekta je uvođenje neke nove funkcionalnosti u poslovanje, što u konačnici predstavlja promjenu postojećeg stanja. Možete biti sigurni da neće svi biti oduševljeni promjenama koje planirate provesti, osim ako nećete povećati plaće, a to je malo vjerojatno. Kad radimo analizu dionika, naš prvi korak je stvari prepoznavanje i određivanje dionika. Tu stvari moramo prepoznati tko je sve uključen u naš projekt, odnosno tko sve ima jasne ili skrivene interese. Slijedi ustanovljavanje njihove uloge. Dakle, moramo znati koja je njihova institucionalna, odnosno formalna uloga. Nakon određivanja uloga, u idućem koraku određujemo njihove stavove. Dakle, moramo se zapitati koji su njihovi interesi, što dionike motivira, što misle o projektu, što misle o vama kao voditelju projekta ili kao projektnom kontroleru, te kako na razne dionike možemo utjecati. Dakle, s kim su dobri, s kim piju kavu, a ako nam nisu prijateljski raspoloženi, pitanje je kako možemo umanjiti njihovu poziciju. I na posljedku, nakon saznanja prethodnih koraka, određujemo koliko dionici imaju interesa za naš projekt. Nakon toga, u grafu u matrici interesa i utjecaja određujemo točke djelovanja. Dakle, u ova četiri ponuđena polja moramo odrediti kakav interes ima naš pojedini dionik prema našem projektu. Prećemo na vježbu u Excelu, gdje u stvari naš projektni lider, dakle voditelj projekta, ima za cilj izgraditi, odnosno provući projekt izgradnje odlagalište otpada. Kao što znamo, prvi dio analize dionika je prepoznavanje dionika, dakle tu moramo prepoznati koji su dionici važni. Moramo u drugom koraku i naznačiti njihovu ulogu. Na osnovu njihove uloge u stvari prepoznajemo i stav. Da bi mogli prepoznati stav pojedinog dionika, moramo poznavati aktualne prilike. Nakon toga kad odredimo u dionike njihove uloge i stav, onda u idućoj iteraciji moramo odrediti kakav pristup ćemo imati pojedinom dioniku. Za određivanje pristupa moramo saznavati kakav je visina utjecaja dionika na projekt, a koja je njegova razina interesa. I onda točke djelovanja za svakog pojedinog dionika stavljamo na matriks utjecaja i interesa pojedinog dionika na projekt. U prvom slučaju imamo dionika koji ima visok utjecaj na projekt zato što je važan radi provedbe zakonske regulative, ali njegova razina interesa niska. Stoga u tom slučaju njegovu točku djelovanja stavljamo na visinu utjecaja koja je visoka, ali je interes nizak. Točka djelovanja i njegova strategija nastupanja prema njemu je to da moramo udovoljiti njegovim interesima. Drugi dionik ima visok interes utjecaja na projekt i visoku razinu interesa u projektu. Točka djelovanja će biti takva, stavljamo ga na opciju da ga moramo uključiti u naš projekt. I treći dionik, to su ovdje u ovom slučaju stanovnici regije X, imaju nisku razinu utjecaja, ali visoku razinu interesa. Takvog dionika moramo informirati. I na posljedku, četvrti dionik koji je prepoznat u ovom projektu ima srednju razinu utjecaja na projekt i srednju razinu interesa. Njega ćemo također držati informiranog. Ovo je jedna kratka analiza dionika, s time da u svakoj analizi dionika dobijemo naputak na koji način moramo svaki od ovih dionika uključiti u projekt. Samim time, na ovaj način završena je analiza dionika
i dobili smo informacije kako da izrađujemo strategiju projektnog tima. Strategija projektnog tima je već drugačija vježba koja se radi na projektnom marketingu, a na osnovu inputa koje dobijemo iz analize dionika. Ono što je stvari važno, da analizom dionika dobijemo točke djelovanja kako prema kojem dioniku moramo postupiti. Možemo na kraju reći stvari da sam alat analiza dionika možemo primijeniti tijekom provedbe projekata, ali i u svakodnevnom radu kad god želimo uvesti promjenu u način poslovanja. Dakle, za uspjeh našeg projekta nemojmo zanemariti korist koju nam može pružiti skupina naklonjenih, kao i interesne skupine koje nisu sukladne našim. Kako je rekao Sun Tzu, drži prijatelje blizu, a neprijatelje još bližim. Vidimo se na radionici projektnog kontrolinga u organizaciji poslovne učinkovitosti. Hvala i doviđenja.